dobrodošli novi video. U ovom videu pokažem što sam dobila. Tamo se nalazi nova lokacija za snimanje. I da, dobila sam ovo ljepilo koje jako lijepo miriše. To je glustik. Dobila sam ovaj prelijepi marker. Znači predivni. Ovo, znači gumene ove. Skliši, skliši. Ali to se jede. I ove dvije... Oh, moj gore. Dvije lijepe hemijske. Dobila sam i ovo. Znači tu će... Tu ima svaka rupa gdje sve može biti. Ja sam tu stavila i dobila sam ove. To dobila sam također i ovo. Tako dalje. Dobila sam i ove bombore što sam već otvorila. I ovu pjernicu sam dobila. A pošto je raspust, više nemam šta. Zapakujem. Evo sve već tu ima. Bombone. A nekaj. Da i neću jesti. Ali ne znam, i to također tu stoji. Znači sve tu stoji. I tu ove, znači ove stvari, znači će neke stoje tu i neke tu. To je za moj brat ormara. Znači tu i brat ormar. Znam da se skrava. I o to. Vidite po kako. Možda ste mene vidjeli, nije me briga. Tako da, nadam se da vam se svi...